Danas su u Puli u povodu Dana državnosti Republike Hrvatske položeni vijenci kod centralnog križa na gradskom groblju i u parku Franje Josipa I kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu. U ime grada Pule vijence su položili predsjednica gradskog vijeća Marija Marković-Nikolovski i zamjenici gradonačelnika Ivona Močenić i Bruno Črnjul. U ime Istarske županije vijenac je položio pročelnik upravnog odjela župana Ivan Glušac te predstavnici MUP-a i udruga proizišlih iz Domovinskog rata. Donošenjem odluke o konstituiranju Hrvatskog sabora, jednog kao demokratskog izabranog prvog sabora, donesli smo odluku da će hrvatski narod krenuti, znači, svojim putem. Puno je to bilo briga, puno je to bilo značajnih preokreta u odnosu na ranije. A morali su se kasnije donesti i odluke takove kao što su se donesle i morali smo tu neovisnost braniti i oružje. Kad je riječ o braniteljima, moralo bi se voditi računa o onima koji su sada u poodmakloj životnoj dobi, dodaje Prepušt te nastavlja. Gdje su mnogi tijekom rata ostali i bez obitelji, oni koji su ih imali, gdje su mnogi posljedice su svakako ostale na tim ljudima. Nije jednostavno ući u rat, a naročito dići oružje na drugog čovjeka. Svaki takav postupak mora imati neke posljedice koje dođu odmah ili nešto kasnije. Nažalost, tada vidimo da te posljedice nikad ne prođu. Prigodan blagoslov uputio je policijski kapelan policijske uprave Istarske, velečasni Ilija Jakovljević, a minutom šutnje odana je počast svima koji su svoje živote dali za slobodnu Hrvatsku. Dan državnosti obilježava se u spomen na konstituiranje prvoga demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. Od donošenja zakona o izmjenama i dopuni zakona o blagdanima, spomendanu i neradnim danima u Republici Hrvatskoj 2001. godine, sve do 2020. taj se dan obilježavao kao Dan Hrvatskog sabora. Donošenjem novog zakona o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u Republici Hrvatskoj u studenome 2019. koji se primjenjuje od 1. siječnja 2020. 30. svibnja ponovno se, kao i prije 2001. godine, obilježava kao Dan državnosti Republike Hrvatske.